Usudio bih se reći da smo mi tu u Hrvatskoj određeni fenomen. Zaista, u tom jednom sportskom smislu, kao jedna mala zemlja od 3,8 miliona ljudi, da imamo puno sportskih uspjeha, a definitivno speleologija nije samo naš sportski, nego i znanstveni uspjeh. I evo, trenutno i sad u tijeku jedan međunarodni tečaj koji već 6. ili 7. godinu za redom provodi, gdje nam dolaze kolege iz Amerike, Turske, Izraela, Rusije, Kine, da, tako je, zaista iz raznih zemalja nas kontaktiraju. Imamo jako puno bilateralnih odnosa sa drugim zemljama Europe koji su puno veće, puno okršeni, imaju zaista ozbiljna brda i traže nas da s njima surađujemo. I ja mogu reći da nam je to samo jedan kompliment i pohvala za sve ono što radimo. Zašto je to tako? Vjerojatno zato što imamo specifičan krš, jako duboke objekte, pogotovo na ovom dijelu sjevernog, južnog i srednjeg Velebita, gdje smo proteklih 30 godina istražili 4 jame dublje od 1000 metara. Najdublja nam je Lukina jama s 1441 metar i niz drugih kompliciranih i složenih objekata gdje provodimo velike vježbe istraživanja. Tako da to privlači i strance da dolaze istraživati, ali i prepoznaju kod nas jednu speleološku silu sa kojom žele surađivati.